Drage učenice i učenici, poštovani roditelji i djelatnici Srednje škole Petrinja. 7.9.2020. kreće nam nova školska godina u potpuno novim uvjetima, nešto sasvim drugo što do sada još nismo doživjeli. Ali, sukladno preporukama Ministarstva znanosti i obrazovanja i Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, Srednja škola Petrinja napravila je sve uvjete da bi škola bila sigurno mjesto za učenike i djelatnike. Osigurali smo u razredima distancu od 1,5 metra za izvođenje nastave, te je stoga u svim prostorima škole obavezno nošenje zaštitne maske. Također, uz potporu osnivača Sisačko-moslavačke županije, prvi dan i tijekom prvog tjedna bit će osigurane maske za sve učenike i djelatnike Srednje škole Petrinja. Vezano na ovu novu nastavnu situaciju, donijeli smo protokol o životu i radu Srednje škole Petrinja u uvjetima epidemije. Ono što je važno napomenuti da učenici prije dolaska u školu svaki dan moraju izmjeriti temperaturu i vidjeti imaju li povišenu temperaturu i simptome COVID-19. Ako imaju, učenici ne dolaze u školu, već o tome obavještavaju svoga liječnika opće prakse i razrednika u školi. Osim nošenja zaštitne maske, važno je održavati socijalnu distancu za vrijeme cjelodnevnog boravka u školi. Važno je pridržavati se mjera stožera ne samo u školi, već i izvan škole, jer sve ono što mi poduzimamo u školi da ne bi došlo do širenja epidemije COVID-a, ukoliko se tih mjera ne pridržavamo izvan škole, svi naši napori bit će uzaludni. Učenici dolaze u školu najranije 10 minuta prije početka nastave zbog obavezne dezinfekcije prostora na početku i kraju svake smjene. S obzirom da su satovi skraćeni na 40 minuta, prva smjena počinje u 8 sati i završava u 13 sati i 20 minuta, a druga smjena počinje u 13 sati i 50 minuta i traje do 19 sati i 10 minuta. Na taj način bit će omogućena dezinfekcija kompletnog prostora škole između smjena i prije i poslije nastave. Učenici ulaze u školu i izlaze iz škole na sljedeći način. A, C i E razredi ulaze na prednja vrata škole poštujući fizički razmak od 2 metra. B, D i F razredi ulaze na stražnja vrata ulaz kroz dvorište poštujući također fizički razmak od 2 metra. Učenici na ulazu u školu prolaze preko dezinfekcijske barijere, obavezno dezinficiraju ruke i u prostor škole ulaze s maskama na licu. Maske je neophodno nositi pravilno i na način da cijelo vrijeme prekrivaju nos i usta. Uređaje za dezinfekciju nalaze se na svim ulazima i katovima škole. Važno je da se učenici ne zadržavaju i ne grupiraju na ulazu škole niti na hodnicima, a kreću se označenim putem desnom stranom kroz prostor škole do svoje učionice. Također, učenici napuštaju učionice označenim putem desnom stranom. U školu je dozvoljen ulazak samo ovlaštenim osobama, to su učenici i djelatnici Srednje škole Petrinja. Svo neovlašteno osoblje ne može ući u prostor škole, dakle roditelji, braća, sestre, dostavne službe i ostali ne ulaze u školsku zgradu. U prostorima toaleta učenici ulaze jedan po jedan. Prilikom čekanja potrebno je držati fizički razmak od 2 metra, za što su i postavljene oznake u cijeloj zgradi škole. U prostoru knjižnice istovremeno može biti najviše 3 učenika, uvijek poštujući fizički razmak od 2 metra. Na ulazu u knjižnicu ruke se obavezno dezinficiraju te se nosi maska, kao i u svim drugim prostorima škole. U stručnu službu i sve kancelarije škole ulazi se jedan po jedan poštujući fizički razmak od 2 metra. Ono što je važno napomenuti da tijekom svih odmora učenici borave u svojim učionicama, stoga je potrebno ponijeti vodu i užinu jer kantina u školi ne radi. U svim učionicama učenicima je osigurana tekuća voda i sapun za održavanje higijene ruku. Tijekom nastavnih satova prozori su otvoreni radi provjetravanja, a u slučaju lošeg vremena prozori se moraju otvoriti obvezno tijekom odmora i barem jednom tijekom svakog nastavnog sata u trajanju od 5 minuta. Nadam se da ćemo se svi pridržavati ovih mjera stožera i protokola o radu Srednje škole Petrinja kako bi omogućili što dulji nastavak
i što dulje provođenje nastave u prostoru škole. Svim učenicima i nastavnicima Srednje škole Petrinja želim sretan povratak u školu.